Poštovani gledatelji Nedjeljnog dnevnika, dobra vam večer. Ostanite s nama. Otok je bio domaćinom velike gospodarske konferencije Slavonija mjesto vaše investicije koju su pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske organizirali Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta i grad Otok. Glavni naglasak stavljen je na poduzetničke zone u 5 slavonskih županija, a uz brojne poduzetnike, čelnike LAG-ova, razvojnih agencija i drugih uključenih ustanova i institucija, te predstavnike jedinica lokalnih samouprava i župane slavonskih županija, konferenciji su nazočili i ministri iz Hrvatske vlade. Kao središnju temu Nedjeljnog dnevnika izdvojili smo neke naglaske. U ime grada Otoka vas pozdravljam na ovoj prvoj konferenciji koja se održava ovdje u Otoku sa ciljem da prezentiramo poduzetničke zone. Ne Otočku, naravno i Otočku, ali sve naše slavonske. Od Nove Gradiške do grada Iloka. Sve one poduzetnike uspješno koji rade, sve one zone koje su uspješno organizirane. Ja vas pozdravljam u ime grada Otoka, dakle grada koji, bit ćemo slobodan reći, bori se sa svim problemima koje ima danas, sa odlaskom mladih, sa nezaposlenošću, ali iz grada u kojem imamo dobrih primjera, imamo dobru poduzetničku zonu, imamo veliki investicijski ciklus, grada koji je prije 2 godine imao proračun 17 milijuna kuna, koji danas u ovoj godini ima 71 milijuna kuna proračun, grada koji ima 238 milijuna kuna ukupnih investicija na području grada, grada u kojem djeluju ozbiljne tvrtke u poduzetničkoj zoni na čelu sa tvrtkom Bjelin i posebno pozdravljam gospodina Darka Pervana ovdje, našeg najvažnijeg investitora. Dakle, grada u kojem ima puno optimizma, puno pozitivnog ozračja. Ja kao inicijator i kao član vladinog savjeta za projekt Slavoniju i Baranju prošlu godinu sam predložio premijeru i našoj Gabrijeli ovakvu inicijativu. Gospodin Horvat kao ministar je to rado prihvatio i evo nas danas ovdje. Vjerujemo da danas otvaramo jednu novu, dobru, pozitivnu, uspješnu priču za sve slavonske županije, za sve slavonske zone. Pozdravljam ovdje među vama sve gradonačelnike i načelnike slavonskih općina sa jednom vrlo jasnom porukom. Dakle, ovaj proces opremanja 200-tinjak poduzetničkih zona, registracija u 5 slavonskih županija 51 opremljene poduzetničke zone u kojoj danas funkcionira gotovo 310 poduzetnika sa gotovo 5000 radnih mjesta, nije samo ingerencija i zadatak Hrvatske vlade. Da budemo vrlo koncizni i da stavimo stvari na svoje mjesto. I lokalna država, i centralna država, i sav taj državni aparat i aparat lokalne zajednice, dakle svi vi načelnici i gradonačelnici, imate, kao i mi koji smo se prihvatili ovog posla, odgovornost da u te poduzetničke zone, nakon što investiramo, prihvatite i dovedete kvalitetne investitore, otvorite, odnosno stvorite pretpostavke za otvaranje kvalitetnih radnih mjesta, a nakon toga polako u povijest ode retorika o problemu minimalne plaće ovdje na prostoru Republike Hrvatske, a ekonomskim rječnikom počnemo se baviti terminologijom investicije, inovacije, izvoz, produktivnost i ono što danas je normalna retorika zapadnoevropskog svijeta. Mi smo u proteklih ili nepunih godinu dana malo stigmu počeli mijenjati. Slušali ste jako puno priče o tome kako Hrvatska nema kvalitetnih projekata, kako u Hrvatskoj ima jako puno novca spremnog za investiranje, kako Hrvatska ne povlači sredstva iz europskih fondova. Danas, u 5. mjesecu 2019. je situacija potpuno drugačija. Identitet samo inovativnih projekata je negdje na razini 5,5 milijardi kuna. U procesu su
4 natječaja kroz koje ćemo, ako ne do kraja godine, onda sigurno u prvom početku sljedeće godine, 2,3 milijarde iz strukturnih fondova EU transformirati u investicije, u inovacije, ali nećemo imati dovoljno novaca jer kvalitetnih projekata je puno više. Iz tog smo razloga i ja i moje kolege, vrijedni tim Ministarstva gospodarstva, krenuli malo u svijet od Izraela, Kine, Njemačke, Amerike, Francuske, prezentirati taj inovativni investicijski potencijal u želji i namjeri da onaj investicijski potencijal, odnosno onaj dio novca koji nam u ovom trenutku nedostaje, aktiviramo iz akumulacije privatnog sektora i u tome u ovom trenutku nam i kolege iz Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, danas ovdje prisutni s nama, u velikome pomažu. Dakle, to je jedna nova filozofija, napominjem i najavljujem je već jedno duže vrijeme, dakle nećemo sjediti u uredima i kancelarijama i čekati da nam se dogode oni investitori koji možda ne žele nigdje drugdje nego baš u Hrvatsku ili koje ne želi ni jedan drugi kraj zapadnoevropskog svijeta, pa oni poslovni nastan više iz nekakve nemogućnosti nego iz poslovne prilike traže ovdje u Hrvatskoj. Dakle, mi ćemo u ovih sljedećih godinu i pol dana raspisom natječaja i pronalaskom investitora kakve si sami želimo, investitora koji danas već proizvode i investiraju u visokotehnološke industrije, ne samo isključivo zbog toga da ovdje u Slavoniji anuliramo ili osporimo ili zaustavimo razvoj drvno-prerađivačke industrije. Potpuno drugačija filozofija. Ta će industrija ovdje ostati i opstati, ali ona će se događati na jedan potpuno drugačiji način. Jučer sam imao prilike kod jednog poduzetnika vidjeti što znači uvođenje digitalizacije, automatizacije, robotizacije, skrivenih namjera uvođenja i procesa umjetne inteligencije i to je budućnost na koju nas priprema novo financijsko razdoblje EU, jer novi financijski aspekt o tome kolegica Gabriela Žalac također već priča gotovo godinu dana, više nije samo kohezija, više nije samo poljoprivreda, više nije samo infrastruktura i ravnomjerni regionalni razvoj, već su to nova inovativna rješenja, nove industrije, inovacije, digitalizacija i umjetna inteligencija. Krenimo se za to pripremati i siguran sam da ćemo kroz izradu strateških dokumenata spremni dočekati 21. a od 21. do 27. je nova prilika. Hvala vam svima koji ste ovdje danas s nama i da, mi smo na Ministarstvu gospodarstva sigurni. U 5 slavonskih županija se isplati investirati, isplati se investirati na prostoru cijele Hrvatske i ono što smo si mi zacrtali, ako danas prodajemo Hrvatsku kao turističku destinaciju, ako danas prodajemo Hrvatsku kao mjesto mora i sunca, siguran sam da možemo Hrvatsku i Europi prodati kao zemlju potencijala i želje za investicije. Horvat je odnio govor, pa ću ja biti malo kraći. Prije svega, lijep pozdrav mojoj dragoj ministrici, mojim ministrima, naravno našim domaćinima, gospodinu gradonačelniku, gospodinu županu, svim uvaženim saborskim zastupnicima i zastupnicama, našim lokalnim dužnosnicima, gradonačelnicima, načelnicima, županima, prije svega našim poduzetnicima, našim gospodarstvenicima i našim gospodarstvenicama sa područja cijele Hrvatske, svim potencijalnim investitorima. Još jednom hvala na dolasku, a prije svega puno hvala gradu Otoku na organizaciji ove konferencije. Imamo puno ovakvih događanja, često su, odnosno uglavnom su ta događanja upravo u velikim gradovima, najčešće u Zagrebu, ponekad u Splitu, Rijeci ili Osijeku. Mislim da upravo Slavonija i upravo manja mjesta u Slavoniji, bio to Otok, bila to Pleternica, vidim tu gradonačelnicu, moja Virovitica ili bilo koji drugi grad koji proaktivno djeluje kad govorimo o sektoru gospodarstva, ima i može puno toga pokazati. Naravno, tu je i Vlada Republike Hrvatske koja mora napraviti sve što može da olakša poslovanje našim poduzetnicima, da olakša i da bude bolja poduzetnička klima. I to je ono što činimo i činit ćemo to i u budućnosti još intenzivnije, sa još više snage i danas još više rezova koji će ići prije svega na korist našem gospodarstvu. Otok je možda odličan primjer kako zapravo jedan mali, možda čak i najmlađi grad, ako još uvijek,
kako jedan mali i mladi grad može puno toga napraviti. Nisu investitori došli ovdje bez veze, došli su s razlogom, zbog dobrih prometnih uvjeta, zbog očito kvalitetne radne snage, zbog povoljnog zemljišta i svih ostalih stvari koje se tu mogu naći. Uvijek je tu Ministarstvo gospodarstva koje financira poduzetničke zone, uvijek je tu Ministarstvo regionalnog koje financira kroz svoje fondove zajedno sa Ministarstvom gospodarstva investicije u sektoru gospodarstva. Nadam se, odnosno Gabriela je promijenila, pa vrlo skoro u bliskoj budućnosti će one investicije koje uistinu budu u Slavoniji imati veći postotak sufinanciranja, što do sad baš zbog takvih tehničkih procedura koje su bile nije bilo moguće. Tu je Ministarstvo poljoprivrede koje ulaže ne samo u poljoprivredu u onom pravom smislu riječi, odnosno užem smislu riječi, nego ulažemo i financiramo i preradu, što je također sektor gospodarstva u bilo kojem sektoru voća, povrća, mesa i onom sektoru koji je vezan uz poljoprivredu. Financiramo sve moguće investicije u tom sektoru i bit će mi drago i učinit ću ja osobno sve, skupa sa vladom i naravno skupa sa premijerom, da upravo investicija ovdje u Slavoniji bude što više, da one budu u što većem broju i da možemo pokazati svima onima koji ne vjeruju u Slavoniju da su apsolutno u krivu. Što su naši najvažniji potencijali u sve ovo što smo mi rekli ovdje? Najvažniji potencijal u Slavoniji su ljudi. I to vrijedni Slavonci, Srijemci, ljudi koji su uistinu stoljećima na ovom prostoru vrijedno, uporno obrađivali polja, koristili bogate šume, živjeli, stvarali dodatnu vrijednost na području Slavonije i ovdje opstajali. Jedna posebna osobina koju ja volim istaći, Slavonci su Srijemci, jer smo mi i Slavonija i Srijem kad govorimo o ovih pet naših županija, veliki domoljubi. To smo pokazali u Domovinskom ratu. Od Vukovara pa nadalje, onaj ko voli svoju domovinu, onaj ko je u Domovinskom ratu bio spreman dati svoj život za nju, vjerujte da je spreman učiniti sve da ona bude bogata, sretna, lijepa, razvijena onaka kakva treba biti. A mladi ljudi, nasljednici te generacije koji su bili u tom Domovinskom ratu, su vam upravo ovi o kojima sam govorio malo prije. Ono što je ključno reći, ponovit ću, Slavonac neće raditi više za minimalac, to mora biti svima jasno. Slavonci, Srijemci očekuju da budu plaćeni kao i svi drugi. Onog trenutka kad imamo dobro plaćenog čovjeka u Slavoniji i Srijemu, tog trenutka imamo čovjeka koji neće otići odavdje. Jučer sam razgovarao sa Kristijanom Bertićem, mladim čovjekom koji živi 4 godine u Njemačkoj. Došao mi je i rekao, ja vas molim, pomozite mi da se ja, moja supruga i 2 male djece vratimo u Hrvatsku. Mi smo 4 godine u Njemačkoj, naša iskustva su takva da godišnje ne ušparamo 1000 eura, mi živimo bez domovine, živimo bez svog otoka, bez Slavonije, bez Hrvatske, naša djeca tamo nisu sretna, pomozite da se vratimo. Cilj ove konferencije je upravo da vratimo Kristijana Bertića, da vratimo sve mlade ljude koji su, nažalost, otišli iz Slavonije. Naravno da ih nećemo i ne možemo sve vratiti, ali ja vjerujem zajedničkim radom, sinergijom lokalne samouprave, županija, gradova, općina i velikom potporom poduzetnicima, jer mi ovdje i cilj ove konferencije je da pomognemo našim poduzetnicima u svemu onome što oni rade da uspiju. Ako u tome zajedno uspijemo, tada će nam se i Kristijan Bertić i svi ostali naši ljudi vraćati u Slavoniju. U nastavku dnevnika uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. O
Održani su izbori na kojima je više od 250 tisuća pripadnika manjina moglo po peti puta birati manjinska vijeća i manjinske predstavnike. Odziv na izbore bio je loš, a prema informacijama Državnog izbornog povjerenstva izbori su prošli bez dojava o nepravilnostima. Inače, prvi manjinski izbori u Hrvatskoj održani su 2003. godine, a ovogodišnji su provedeni prema novom, nedavno donesenom zakonu o izboru vijeća i predstavnika nacionalnih manjina. Jedan od zasigurno najpopularnijih programa financiranih iz EU na području Hrvatske je program Zaželi. Usmjeren je na žene koje pripadaju u teško zapošljive skupine na tržištu rada, te na stare i nemoćne osobe koji su krajnji korisnici projekta. Zaželi provode brojne hrvatske općine i gradovi, a jedan od novih korisnika je i LAG Slavonska ravnica, čije je sjedište u općini Vrpolje. Ondje je održana uvodna konferencija projekta kojega su u okviru programa Zaželi nazvali Oaza. Kroz projekt je uposleno 55 žena s područja 11 općina koje pokriva LAG Slavonska ravnica. U Vinkovačkoj pješačkoj zoni na mjestu gdje je 7. svibnja 1919. godine održana osnivačka skupština građanskog športskog kluba Cibalija, otkrivena je spomen ploča. Središnji je to događaj obilježavanja 100. godišnjice kontinuiranog igranja nogometa u Vinkovcima, osim kojega su kod središnjeg križa na Vinkovačkom groblju položeni vijenci za sve one koji su za života dali doprinos Cibaliji, nakon čega je u crkvi svetih Eusebija i Poliona služena sveta misa. Dane otvorenih vrata EU projekata koji se obilježavaju diljem Hrvatske obilježili su i županci, i to sajmom EU projekata koji je održan na prostoru gradske tržnice. Tom prigodom predstavljeni su lokalni projekti financirani iz EU fondova, a odazvalo se 16 izlagača. Agencija za razvoj i investicije grada Vinkovaca VIA u suradnji s gradom, Razvojnom agencijom Vukovarsko-srijemske županije te Vukovarsko-srijemskom županijom organizirala je sajam EU projekata na Orionu. Nakon svečanog otvorenja sajma u gradskoj vijećnici ministrica regionalnog razvoja i fondova EU Gabriela Žalac uručila je gradonačelniku Ivanu Bosančiću odluku o mehanizmu integriranih teritorijalnih ulaganja kojom Vinkovci dobivaju mogućnost korištenja EU sredstava iz novog programa. Crna slavonska svinja, sve popularnija pasmina, dobila je svoju manifestaciju. Po prvi puta u Drenovcima održan je Fajferica gastro show. Posjetitelji su mogli uživati u raznim delicijama, suhomesnatim proizvodima, jelima pripremljenim od mesa crne slavonske svinje. A koliko mogu biti zanimljive i kreativne delicije od Fajferice, dokaz je da su se izvrsnom kombinacijom pokazale kulenova seka i čokolada. I toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.